Ja bih kao prvo svima voljela čestitati što su znači uopće došli do ovoga. Ovaj selekcijski postupak je od samog početka bio strahovito neobičan. Evo, nas dvije kao nadzornici selekcijskih postupaka nismo nikada do sada imali neki ovakav. Inače se naši selekcijski postupci sastoje od manje više standardnih stvari, znači psihološka testiranja, znači ispitivanje izdržljivosti, fizičke spreme, rješavanje nekih problemnih zadataka, i to traje dosta dugo, traje danima, ali ne ovoliko. Ova prva faza i tek oni kandidati koji prođu tu prvu fazu selekcijskog postupka, tek oni dobivaju znači mogućnost da krenu na obuku. Ovo što ste vi prošli je zapravo po našem iskustvu puno sličnije obuci nego samo selekciji. Vi ste znači bili odabrani prema podacima koji su o vama dostupni da zapravo svugdje. U Zavodu za zapošljavanje, u Zavodu za zdravstveno osiguranje, u policiji, na fakultetima, na internetu. Znači jako puno informacije o vama je Astra dobila tim putem. I mi smo dobili nalog da vas odmah bacimo u vatru, zadaci koje smo dobivali da vam ih proslijedimo su u najmanju ruku bili neobični i neuobičajeni, ali očigledno s razlogom. Moram priznati da smo to isto iskazali. Nekima od vas htjeli smo reći osobno za sad, onima kojima nismo svaka čast. Ako se danas ovdje to doista nešto znači. Bodovi su znači rekapitulirani i sada ćete kroz koji trenutak znači doznati kako stvari stoje. Znači ovo što ste jučer napravili je velika stvar i ovdje vidite dakle rezultat. Uspjeli ste pronaći artefakt od neprocjenjive važnosti i to nije bilo samo jučer, nego sav vaš rad u ovom selekcijskom postupku vodio je do toga da se kruna hrvatskih kraljeva vrati natrag u Astru gdje pripada. Vratili ste i u 3 preostale znači, stranice iz ovih rukopisa, koje ste eto dobili dijelove u selekcijskom postupku u svojim startnim paketima, što je nas jako iznenadilo, nije uobičajeno baš da se kandidatima daju tako vrijedne stvari, ali eto. Rekli ste za kolegicu tajničku. Nisam došla do Dragice, dobro, Dragice. Dakle, neki od vas znaju da je kolegica Dragica tajnica u odjelu za razvoj ljudskih resursa. Vjerojatno bila odgovorna za te dokumente koje ste dobili, te za pogreške kod nekih zadataka. Kolegica je nedavno pritvorena, jučer ujutro je dokazano da doista je surađivala sa hakerom Boticom Kalančićem. Dobili ste prvo traga kad ste tražili ono što on sakrio jučer, zahvaljujući ispitivanju kolegice Dragice, bivše kolegice. Mislim, način na koji Amsterdam tu krunu skrivao od Astre je izvanredno lukav. Znači, on je mijenjao lokaciju krune svake subote. Ostavio bi trag, što više 2 traga, samom sebi za slučaj da mu nešto izbriše pamćenje. Pošto postoje zabilježeni slučaj brisanja pamćenja od kojih, a mislim da je u redu da sada i kažemo, od kojih se neki događaju u samoj Astri, pošto iz sigurnosnih razloga naša najjača meseristica, inače agentica Beata Oršić, znači iz sigurnosnih razloga je ponekad nužno da pojedini agenti Astre, znači da im dijelovi pamćenja budu blokirani. To se pogrešno naziva brisanje pamćenja, oni nisu izbrisani, nego je samo pristup do tih dijelova pamćenja blokiran. Nama je iz sigurnosti, znači i kako same agencije Astra, tako i povjerljivih podataka, pošto nismo mogli znati ko od vas vjerovati, kome ne, nama su također neke informacije na taj način bile blokirane tijekom ovog selekcijskog postupka. Agentu Petru Kegleviću, koji je čuvao u svom posjedu u Bjelovaru, znači ove stranice koje ste vi uspjeli sklopiti, on ih je znači čuvao, međutim kako je Amsterdam uspio znači locirati njega i provaliti mu u stan, agent je znači javio u Astru to i Beata je odmah poslana da preuzme stranice, vrati ih u Astru i da Petru blokira pamćenje na bilo što je imalo veze s tim stranicama.
nakon što završimo danas, znači Petar će svo njegovo pamćenje na to biti vraćeno. To je postupak u kojem nema nikakvih trauma, osim možda blage glavoboli. Mislim, nismo ga puno puta prošli, pa još uvijek smo živi i zdravi. Eto, da li u ovom trenutku imate nekih pitanja? Da, lov Amsterdama traje i dalje. Naši agenti su jučer uspjeli mu doći, prekjučer zapravo, su ga uspjeli locirati i on je izmicao, uspjeli su doći mu dovoljno blizu da bi uspjeli osim da se radi o muškoj osobi i pod nekakvom okvirnom opisu možemo povezati da je to vjerojatno jedan bivši djelatnik arheološko-povijesnog odjela, kojemu je, znači, nakon što je pokušao tako otuđivati neke artefakte, ne ovoliko dragocjene, ali svejedno, iz arhiva arheološko-povijesnog odjela, tada je nečasno otpušten iz zastre, također mu je blokirano, znači, to sjećanje nazva, ali to on se nekako očito uspio svega sjetiti i potjera za njime traje i dalje. Sad kada imamo bolji ideju o njegovom identitetu, zašto se dobrim dijelom vi zaslužni, sad vjerujemo da će taj lov biti uspješan. Eto, sad smo zapravo, mislim, naša šefica našeg odjela, ovo je odnosno odjela za razvoj ljudskih resursa, Andela Matan, ona je trebala danas biti ovdje, međutim morala je poslom otputovati, pa ugovorili smo s njome koliko sati? Točno. Koliko je točno sati? A, onda bi ona sad već mogla ovoga, da pustimo. Dragi kandidati, čestitam. Uspješno su završili selekcijski postupak. Ja nažalost danas ne mogu biti s vama, sjećena sam, ali puno trebalo, obratit će vam se osnivačica i direktorica Agencija Astre, Marija Julić-Crnak. Petra, molim te. Dobar dan. Jako mi je drago što vas mogu ovdje sve pozdraviti i što vam mogu svima iskreno zahvaliti na svemu što ste. Jako ste puno postigli i uspjeli ste učiniti nešto što uopće nismo bili sigurni. Zbog toga vam svima iskreno čestitam i iskreno vam se još jedan put zahvaljujem. Pa ćemo provasiti. Dakle, 4 kandidata koji nisu ovdje, nisu postigli dovoljan broj bodova, potreban za dobivanje posla u Austriji. Jedan kandidat je postigao trostruki broj bodova potreban za dobivanje posla u Austriji, to je Mirko Petraš, kojem posebno čestitamo. Ostalome će, dakle, gospođa ravnateljica podijeliti uvjerenja o stjecanju statusa agenta pripadnika Agencije Astra. Sada me... Antonija Makar. Branko Pulinger. Julija Rivera. Judita Branjic. Carlos Keller. Margareta Kukić. Marija Boltek Klemenčić.
Hvala. Zana Krajačić. Tomo Klemenčić. Molim vas. Agent Jeglević. Molim vas, dođite ovamo. Tražili smo od vas jako puno. Većinu vremena bili ste apsolutno na raznim zadatka. Zbog toga vam uručujem vraćanje u status aktivnog djela. Hvala, aktivno. Znate, ovo je vaše. Hvala vam svima još jednom. Dragi naši agenti pripravnici i agentice pripravnice i budući, dobrodošli u Astru. I ovaj lad je gotov.